Dobar dan dragi ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas se nalazimo u Austriji, u Beču, točnije u okolici Beča, u gradu Zeštatu. To nije grad, to je dio grada Beča, to jest grad u gradu. Na periferiji Beča se nalazi ovaj dio kompleksa koji je potpuno novo izgrađen. I današnja tema videa je nešto vrlo banalno i vrlo jednostavno, ali govori o inteligenciji Austrijanaca i o iskoristivosti prostora, da vidite kako pametno Austrijanci koriste prostor. Ovo tu iznad nas je njihov vlak, njihov poznati Wienerbahn, koji je inače jako povoljan za svoje građane. Ovim mostom ovdje se dolazi sve do glavne stanice koja se nalazi tamo na kraju. A što sam vam ja htio pokazati? Htio sam vam pokazati jednostavno kako su iskoristili ovo mjesto ispod mosta za djecu. Znači to je nešto fenomenalno. I sad ćemo napraviti jedan cijeli džet, samo da ovo vidite. Evo ovdje počinjemo, znači ovdje se nalazimo sad na kraju gdje je cesta i idemo prema unutrašnjosti grada. I sad ovdje imamo različite aktivnosti za djecu. Ovdje imamo nekakva mjesta gdje se mogu penjati. Sa lijeve i desne strane su naravno zgrade. Moram reći, svaka ova zgrada u sklopu svoje stanarine, to jest većina tih zgrada imaju nekakve mogućnosti da imaju za besplatno uzeti patira, mogu besplatno uzeti nekakav dodatni apartman ako imaju goste, mogu besplatno koristiti bazene, mogu besplatno koristiti igraonicu, imaju u blizini trgovine, dječje vrtiće i sve moguće, a uz to, znači idemo sad i dalje što se tiče ovog mosta i svega što se nalazi ispod ovog mosta. Imamo dalje mjesto gdje se djeca mogu zabaviti. Zatim imamo naravno još jedno igralište. Ovo tu vam je dugačko nekoliko stotina metara, moram napomenuti. Znači nekoliko stotina metara je ovo dugačko. I sve je napravljeno tako pametno i tako iskorišteno. Znači ovdje opet djeca imaju neko mjesto gdje se, ajmo reći, mogu zabaviti. Ovo tu će sve biti zelene površine. To je još uvijek kompletno u izgradnji. Kao što vidite tamo onaj dio se kompletno novo gradi. Onda imamo ovdje opet razna mjesta za aktivnosti. Onda se opet jedan novi dio gdje se djeca mogu igrati. Onda imamo mjesto sa klupicama gdje vi možete doći napraviti piknik sa svojim djecom, pojest, odmoriti se, popiti kavu. Onda nastavljamo opet dio gdje se djeca mogu dalje penjati, igrati, uživati. Znači ljudi, fantastično. Mislim da bi sve države trebale učiti od ovih Austrijanaca što se tiče ovih novogradnji i prostornog planiranja. Onda imamo ovdje takozvani Kletterwand gdje se djeca mogu pentrati. Ovo naravno svugdje gdje hodamo je mekano, ako vam dijete padne da se dijete ne ozlijedi. Ovo tu je škola, nova škola, novogradnja isto tako. Onda idemo dalje. Ovo je najvjerojatnije napravljen parkur kuda djeca mogu učiti ili voziti biciklu ili voziti role. To jest ovo tu bi ja rekao da su ona pravila gdje se oni uče kako se ponašati kada prelaze preko rampe, preko pruge, kako se ponašati kada prelaze preko prijelaza različitih, preko ležećih policajaca. I tu znači onda djeca uče pravilno voziti svoje romobile i svoje bicikle. Onda opet imamo razne dijelove, nekakve za zabavu za djecu. I onda dolazimo i ovdje do kraja. Znači ovdje smo još uvijek kod škole. Onda imamo opet jedan slobodni dio. Ovo tu je sve kompletno u izgradnji. Sve nove zgrade, sve novi stanovi prilagođeni za obitelji. Jako lijepo. Onda ovdje opet imamo jednu chill zonu, jedno mjesto gdje vi opet možete
dok se vaša djeca, klinci igraju, uživati, odmoriti, piknik napraviti ili bilo šta drugo, nešto djeca mogu požnjopati ili uživati. Onda ovdje imamo malo nogometno igralište, opet sve mekano, ako vam dijete padne neće se ozlijediti. Onda ovdje imamo miks odbojkaškog igrališta i košarkaškog igrališta. I ovdje na početku imamo još opet jedno košarkaško igralište i opet jednu chill zonu. I sad si možete zamisliti kada ovo sve lijepo bude naseljeno, da znate da je isprojektiran prostor, da je kvalitetno sve napravljeno. Znači ljudi moji, ovo je predobro i ovo je opet stvar od koje možemo učiti od Austrijanaca, jer ovo je jednostavno predobro napravljeno. I evo dragi ljudi, u samo nekoliko minuta ste vidjeli kako se kompletno može iskoristiti jedan most i prostor ispod mosta za obitelj, za djecu. Da djeca imaju mjesto gdje mogu naučiti neke nove stvari, gdje djeca mogu imati mjesto gdje se mogu zabaviti, gdje se mogu družiti, gdje vi kao obitelj možete doći i jednostavno iskoristiti ovaj prostor koji bi inače bio za ništa. Austrijanci nam opet prikazuju i pokazuju i uče nas kako se svaki dio prostora može iskoristiti na nekakav kvalitetan način i kako bi trebalo izgledati projektiranje ovako nekakvih novih mjesta, novih gradova koji su prilagođeni za obitelj i koji su atraktivni i financijski za ljude, da si to mogu i neki normalni ljudi priuštiti. Evo dragi ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj video o ovom iskorištenom mostu u Austriji. A ukoliko je, obavezno ostavite jedan like, bilo bi mi jako drago da vi ostavite svoj komentar ispod ovog videa, da li ukoliko živite u Austriji, naravno u nekom novom dijelu Austrije, da li to i kod vas ovako izgleda. Moram napomenuti, ovo je kompletno novo izgrađeno, novi dio Beča. Naravno stari dio Beča ne izgleda ovako, tamo je krcato svega, ali ovo tu želi se ljude nekako nagovoriti da se maknu iz centra i da dođu na periferiju grada. Ovo čak i nije nikakva prevelika periferija, jer sa ovim banom, sa ovim vlakom koji ide ovuda, vi dođete doslovno za 20 minuta u centar Beča, što je apsolutno fenomenalno i ovo bi trebalo biti primjer kako da sve države i svi gradovi koriste svoje periferije, da koriste svoj prostor i da naprave bolje i pristojnije uvjete za život svim svojim građanima. Ništa dragi ljudi, to je bilo to. Obavezno ostavite jedan like, ostavite komentar ispod ovog videa, opišite nam malo mjesto u kojem vi živite, da li to izgleda kao ovo tu ili biste voljeli živjeti na ovakvom mjestu. Evo, Austrijancima novogradnje izgledaju ovako i mogu reći da sam definitivno jako oduševljen. U nekoliko dana što smo bili u ovom novom dijelu Beča, ja sam fasciniran. Eto, vidimo se onda i to je to. Ćao!